Slava Bogu. Danas ćemo govoriti o jednoj zanimljivoj temi. Želim u stvari, ono što je moja misla, znate, danas se govori o jako puno temi u crkvama, govori se o jako puno temi, odeš na konferenciju, ovdje govore o ovome, odeš negdje, ovdje govore o ovome, odeš negdje, ovdje govore o ovome. Znači, 500 ljudi, 500 propovjednika, 500 učenja i 500 ljudi govori o svemu i svačemu. I onda kada bi ti, ako želiš biti ono što smo rekli, mudar, onda ti u stvari odeš na izvor pa da vidiš, ja bih volio znati o čemu su oni govorili. Zbilja ono, što su oni govorili, što je bila prva stvar, ono kad tu smo pjevali centar, Isus je naš centar, Isus je naše središte. Dobro, Isus je moje središte, ja želim vidjeti što Isus govori. Koja je središnja Isusova poruka, koja je središnja Isusova misao, jer iskreno, bez veze da govoriš i radiš one stvari, i to još u ime Božje, a na kraju skužiš da ne govoriš ono što je Isus govorio. Znači, bolje je govoriti ono što Isus govori. I sada, kada govorimo o Isusovoj službi, početku danas ćemo govoriti o tome, Isusova služba nije počela s Isusom prvom propovjedi. Isusova služba je počela s Ivanom Krstiteljem. Znači, to je jedna stvar. Isusova služba je počela sa Ivanom Krstiteljem. I ja ću vam pročitati par stihova. Kaže, u ono vrijeme pojavi se, Mati 3. Poglavlje, u ono vrijeme pojavi se Ivan Krstitelj propovjedajući u pustinji Judejskoj, obratite se, govorio, jer je blizu kraljevstvo nebesko. Ovo je uistinu onaj koga je označio prorok Izaja kad je rekao glas jednoga koji viče u pustinji, pripravite put Gospodnji, poravnajte mu staze. I citira iz Izaje 40. poglavlje, tješite, tješite moj narod, govori Bog vaš, govorite srcu Jeruzalema, vičite mu da mu se ropstvo okonča, da mu je krivnja okajana, jer iz Jahvine ruke primi dvostruko za sve grijehe svoje. Glas viče, pripravite Jahvi put kroz pustinju, poravnajte u stepi stazu Bogu našemu, nek se povisi svaka dolina, nek se spusti svaka gora i brežulja. I sada tu u stvari kršćanstvo ima ovaj stav. Ok, mi znamo Ivan Krstitelj je ovo, on je bio obučen tamo, bio je čudan i to. Ja ti sad imam jedno pitanje, da Ivan Krstitelj dođe danas na Dravu da propovjeda, da li bi imao isti učinak onda? Piše Biblija da je najveći prorok od svih proroka. Znači, da li bi imao isti učinak kao onda? Zašto ne bi imao učinak? Jedna stvar super s kršćanstvom je, postavlja se pitanje, zašto on ne bi imao učinak? Ako bi imao isti učinak, zašto bi imao? Ako ne bi imao isti učinak, zašto ne bi imao isti učinak? Zatvorili bi ga u ludnicu. Zašto bi ga zatvorili u ludnicu? Hodio u demonoj dlaki. Čudno gleda, izgleda, i poruka koju govori uopće nije u kontekstu tog našeg vremena. Znači, da ti sad dođeš tu i ideš i pripravite put Gospodnji, počneš vikat, poruka je super, a možda to ljudi ne bi skužili. Proglasili bi te ludim ili ne znam kakvim. I sada, zato je bitno da razumiješ kontekst vremena, zato moraš ući u dubine, moraš proučavati, moraš razmišljati o tome. Znači, uđeš u kontekst onog vremena. Stotinama godina nije bilo proroka u narodu kojem su proroci stalno bili slani. Stotinama godina. 400 godina tišine. I narod očekuje nešto da se dogodi. Znate, neću previše u povijesnu stvarić, a zbilja ono, imali su i ustanak, i ovo, i ono, i ova vlast, i ona vlast, i oni očekuju da dolazak Mesije. Očekuju. Svi proroci su govorili, ima doći Mesija. Znači, oni su očekivali govor od Boga. Mi Hrvati apsolutno to ne razumijemo, jer mi nikad realno nismo očekivali govor od Boga. Znači, tu je jedna stvar, mi ne razumijemo to, jer nikad nismo ni primali živu Božju riječ od Boga. Ali Bog je stalno njima slao proroke.
Znači 400 godina nema ništa i onda kaže u ono vrijeme, i to se ne piše točno, ali govori, to je povijesna činjenica, u ono vrijeme na sceni se pojavila osoba Ivan, čovjek poslan od Boga sa određenom porukom. Znači, došao od Boga, bio obučen na određen način, i to je vrlo zanimljivo, znate, nije baš elitno izgledao i sve. U stvari, kad si gledao njega, njemu je luksus bio nepojmljiva stvar. Znate, on nije sigurno, taj čovjek sigurno nije razmišljao o luksusu, nije razmišljao o udobnosti života, uopće ga to nije bilo brige. Jer taj čovjek imao poruku koja je toliko bila snažna i toliko je gorila u njemu, on je govorio, obratite se jer je blizu kraljevstvo nebesko. Mislim, poruka mu je jedna rečenica. A kaže najveći prorok. Zamisli, Bog ti da jednu rečenicu, cijeli život moraš jednu rečenicu govoriti. A ja toliko toga mogu reći. Ja sam tako pametan. Ja mogu reći ovo i ovo, znam ovo i ono. Ne, njemu je dao jednu poruku. Obratite se jer je blizu kraljevstvo nebesko. I to obratite se, znate... Vjerojatno je prvo je bilo na hebrejskom, pa Matej napisan, najvjerojatnije tako barem znanstvenici govore, i onda su napisali ovaj dio u stvari na grčkom, i ta grčka riječ, obratite, znate koja je, znači, promjena načina razmišljanja. Ali razumijevanje hebrejskog ne znači samo to. Znate, promjena načina razmišljanja bi bilo, ok, obratite, ok, ja danas drugčije razmišljam. Ali prvi element njegove poruke je bilo obraćenje, znači bile su u stvari dvije riječi. Jedna riječ je utjecaj imala hebrejska na Ham, a druga je bila šef. I znači jedna stvar je bilo, meni je žao zbog djela koje sam činio i okrećem se čineći nova djela. Razumijete? Znači, nije samo promjena načina razmišljanja, nego mi je žao onome što sam živio i odlučen žive na drugačiji način. I zato kad su farizeji dolazili, on ih je pitao, pa ko vam reče da se trebate spasiti od Božje srdžbe? Ko vam reče? Znači, prva poruka njegova je bila što? Obratite se. Zašto je on njih zvao na obraćenje? Bravo. Zbog toga ih je zvao na obraćenje. Pa oni su u grijehu bili 1000 godina. Oni su u grijehu bili 1000 godina. Malo jedan kralj je dobar, pa su malo dobri, pa su 2-3 kralja loši, pa je opet jedan kralj dobar, i onda odmah su se nakon Salomona rascijepili na sjeverno i južno. Znači, Izraelci, pa pogledaj u pustinji još. Mislim, Bog je jedan dan, ono, doslovno rekao, pusti Mojsije, ti odi, anđeo ide s vama, pokorit ćete narode, ali ja s vama ne idem, ja ako ću s njima dalje ići, ja ću ih morati istrijebiti. I Mojsije plaće, narod se pokaje, naravno, Bog odmah zbog toga što su se pokajali, odmah pokaže svoju milost, tako dalje. Ali je fascinantna stvar, temelj njegove poruke, obraćenja je bilo radi jedne druge poruke. Blizu je kraljevstvo nebesko. Blizu je kraljevstvo nebesko. Sad zamisli koja je ta poruka gorila u njemu. Pa on je bio, ljudi moji, isparanoiran tom porukom. Šta mislite da on došao sa osjećajima, to, haleluja, blizu je kraljevstvo nebesko. Super, radost Gospodnja je moja snaga. O, to, radost Gospodnja, to, obratite se, blizu je kraljevstvo nebesko. Ali on je njima rekao, ljudi moji, dolazi poslije mene neko. Ja vas krstim vodom u znak obraćenja, dolazi neko ko će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. I govori o sudu, ne govori o lijepim stvarima, govori o sudu. Prijevo ono, znači ostaće ono žito, pljeva će otići, izgorjeće. Ono tome govori. Pa nije baš lijepa poruka. Pogotovo u zemlju koju znaš da proroke, da im lako glava pada. Znači, i pala mu je glava na kraju. Nemojte misliti da nije. Je. Ali teme njegove poruke je bilo što? Obratite se jer je blizu kraljevstvo nebesko.
I to je taj drugi element. Kraljevstvo nebesko je blizu. Ali što je kraljevstvo nebesko? Evo, pitam, to je to. Što za Židove znači kraljevstvo nebesko? Mi smo danas crkva 2000 godina, kako bi Pavo rekli, poganska crkva u gradu Varaždinu. Dobro sam rekao, a? Naučio sam se neke. Poganska crkva 2000 godina. Apsolutno nemamo veze sa Izraelom. Koja je poruka kraljevstva nebeskog bila za Židove? Što je značila ta poruka? Što je značila ta poruka za Židove? Ajde, na testu si. Šalim se. Dobro. Jedan dio. Bravo. Plus. Sloboda od neprijatelja. Dobro. Svjetlost umjesto tame. Ali za njih je značilo ovo. Obnova pravednosti. Ispunjenje obećanja dano Davidovom potomku. Obnova svemira. Novo nebo, nova zemlja, dan gospodnji, sud. Sve te stvari, povratak vlasti, autoriteta, dolazak Boga. To je za njih značilo kraljevstvo nebesko je tu. Ne samo jedna stvar, nego sve. Oni su očekivali kada kraljevstvo nebesko dođe, doći će i to je to. I Ivan Krstitelj dolazi nakon 400 godina sa porukom kraljevstvo nebesko je blizu. Da li razumiješ reakciju ljudi? 400 godina Bog ne govori, gleda sve oko sebe, ništa se ne dešava i dolazi glas jednoga koji viče u pustinji, kraljevstvo Bože je blizu. Znači Ivan Krstitelj je bio Židov. Isus, naš gospodin po tijelu, rodio se kao Židov. Kraljevstvo Božje znači za Židove određene stvari. I ta poruka je bila veličanstvena. Kraljevstvo nebesko je blizu. Za njih to znači, kraljevstvo je dinamička sila, znači vladanje, vlast Boga živoga. Sloboda od neprijatelja. Tamo kaže, u Izaiji čitali smo, kaže da mu se ropstvo okonča. Govorite srcu Jeruzalema, ropstvo mu se okonča, nema ropstva više. Kaže da mu je krivnja oka, oproštenje grijeha. Bog je došao, to za njih znači, kraljevstvo Božje dolazi. Želim da razumijete jednu stvar, zbilja, znači moja želja i molitva Bogu je bila da vi propovijedate kraljevstvo nebesko. Ali kako ćeš propovijedati nešto što ne razumiješ? I možeš propovijedati lijepe stvari, ali ne znači nužno da ćeš propovijedati kraljevstvo nebesko. To je ta osnovna stvar. Idemo vidjeti dalje što je Isus propovijedao. Sada dolazimo dalje, znači, znate, dolazi Isus na krštenje i ono, Ivan, ja bi isto rekao, ja tebe da krstim, taj doživljaj znate, ako ste čitali, onda znate, iza toga Isus odlazi kušnja, naglada Sotona i tako dalje, i Sotona mu daje jednu zanimljivu, ovo vam je ovako jedno, zanimljivu ponudu, da ću ti sva kraljevstva svijeta. A Ivan krstite upravo dolazi, kraljevstvo Božje je blizu. Kuš malo ono glupo, ti ću mi dati kraljevstva svijeta, kraljevstvo Božje dolazi. Zašto bi ja malo na brzinu dobio neke stvari kad kraljevstvo Božje dolazi? I onda dolazi ovako u 12. stih, kad Isus čuo da je Ivan zatvoren, povuče se u Galileju. Ostavi Nazaret, ode da se nastani u Kafarnaumu, primorskom gradu, na području Zabulunova i Neftalijeva plemena, da se ispuni što je rekao prorok Izaija. Zemlja Zabulunova i zemlja Neftalijeva, zemlja uz more i s onu stranu Jordana, poganska Galileja, narod što je boravio u tmini vidi svjetlo veliko, onima koji prebivahu u tamnom predjelu smrti zasja svjetlo. Od tog časa Isus poče propovijedati, obratite se jer je blizu kraljevstvo nebesko. Bum.
Od tog časa Ivan je bio zatvoren, Isus počne propovjedati. I sad Galileja vam je zanimljivo mjesto, ovako malo povijesno da vam dam jedan pregled, bit će vam dosta zanimljivo. Galileja imala jedno 10 gradova, jedan je bio Kafarnaum. Sljedeća stvar što je imala, imala je 204 sela, povjesničari kažu, a svako selo je bilo iznad 15.000 stanovnika. Procijenjuju da je na tom području bilo oko 3 miliona ljudi. A ne samo to što to procijenjuju, nego je još jedna stvar, da je zanimljivo da je Isus otišao u najgušće naseljeno područje. Znači imaš jednog Ivana Krstitelja koji propoveda u pustinji i sad dolazi onaj u kome propoveda, zašto? Zato što kaže pripravite put Jahvi. A ko dolazi iza Ivana Krstitelja? Isus. Čekaj, o, Ivan Krstitelj se zbuni, jel tak? Ovo je malo ovakva fora za jehovine svjedoke. Znači, ovaj svjedoči ovo, pripravite put Jahvi, iza njega dolazi Ivan Krstitelj. Ovo, i poslije Isus, znači ono, Jahve, Isus, ono, to je 102 iste osobe. Da. I Isus dolazi u tu Galileju, pogansku Galileju, mračnu Galileju. Znate, židovi dolje koji su bili malo, ono, religiozni po pitanju ispravnosti, znate kad su oni gledali na Galileju? Poganski običaji, grčki jezik u većini slučajeva, znate, jak utjecaj grčke kulture, nije baš dobro mjesto za propovijedati, jel tako? Ti mi se otišao tamo, jel to je to. A ka, i tama, šta kaže poslanica Pavlova? A ona prenese što? Iz kraljestva tame. Kaže da je tu bila, to mi je zanimljiva slika, sjena smrti. Da ti kažem, kraljestvo tame ili kraljestva ovoga svijeta na njima je sjena smrti. Jedino je život u kraljestvu Božje. Jedino je život u kraljestvu Božje. Sve ovo što vidiš, sve ovo, ovaj sjaj, to sve to laž. Jedini život je u kraljestvu Božje. I Isus propovjeda što? Istu poruku, obratite se, jer je što? Blizu kraljestvo Božje. Obratite se jer je što? Jer je blizu kraljestvo Božje. Što to za židove znači? Zašto židovi nisu prepoznali Isusa? Jer su očekivali što? Da? Poraz neprijatelja. Zato kad dođe drugi dolazak će se Izrael obratiti. A su oni očekivali jednu određenu stvar koja se nije u tom trenutku ispunila baš kao što je. Kao što su oni imaju. Ivan Krstitelj, što mu se dogodilo? Jesi ti taj da čekamo drugog? Ovo je propovjed. Moja želja da se totalno zbuni. Obratite se li blizu kraljestvo nebesko? Obratite se li blizu kraljestvo nebesko? Znači, i to počinje tamo u Galileji. Dominantna slika, poganska Galileja. Zašto? Zato što Isus je prorok. Isus gleda na stvari koje će se dogoditi u budućnosti. Isus shvaća da će što? Da će misija kraljestva nebeskog biti gdje? U poganskim narodima u cijelom svijetu. Misija kraljestva nebeskog je večeras ovdje. Misija kraljestva Božjeg je večeras ovdje. Tvoj život je na određen način u misiji kraljestva Božjeg. Koliko god ti misliš da nije. Koliko god ti misliš da nije. I sad dešava se zanimljiva stvar. Obratite se li blizu kraljestvo nebesko.
I 23. stih kaže, Isus je obilazio po svoj Galileji, učeći u tamošnjim sinagogama, propovjedajući radosnu vijest o kraljestvu, te ozdravljujući svaku vrstu bolesti i nemoći u narodu. Trostrana služba. Prvu stvar što je radio, obilazio po svoj Galileji, učeći u tamošnjim sinagogama. Druga stvar, propovjedao što? Radosnu vijest o kraljevstvu. Što se danas propovjeda u crkvama? Sve i svašta. A Isus je propovjedao radosnu vijest o kraljevstvu. Mislite da je to Isus sam propovjedao? Evo ga, malo ćemo, nabrzio sam da vam bacim dijela. Kaže, dijela 8, ne morate ni okretati. Kaže, narod jednodušno, tako Filip siđe u glavni grad Samarije, tu propovjedaše Krista. Jel tako? Kaže, ali kad povjerovaše Filipu koji je navješćivao radosnu vijest o kraljevstvu Božjem, opa, i o imenu Isusa Krista. Opa, zašto je Filip imao tako velik uspjeh? Zato što je njegova misija bila kraljevstvo Božje. Drugim riječima, njegova misija nije bilo što ću ja dobiti od Boga u sljedećih godinu, dvije dana. Ma koga briga šta će ti dobiti od Boga u sljedećih godinu? Što s Boga tiče, možeš dobiti euro jackpot ili će leta. Ali ga neš dobiti možda. Ali je fora da možeš dobiti blago koje ti nikada neće propasti, jer to blago je na nebesima. To blago je na nebesima. Ali poruka je bitna. Poruka je njemu bila o kraljevstvu Božjem. I prvu stvar što kaže prvi taj dio propovjednik. Znate kako su propovjedali ono vrijeme? Znate što znači propovjedači? To je kereison, tak se nekako na grčkom kaže. To znači glasnik. U grčkim gradovima dolazi glasnik u ime kralja ili u ime civilnih vlasti, viče. Ovako govori vlast. Bolje me slušajte. Zbog čega? Zbog toga što ko ne sluša glasnika, posljedice će snositi. Isus je propovjedao, navješćivao je, proklamirao je, objavljivao je, blizu je kraljevstvo nebesko. Blizu je kraljevstvo nebesko. I sad svi oko njega gledaju, pa di je? Razumijete, di je, pa kad blizu je, na domak, na vratima je. Ja se dogodi jedna stvar, istjera zlog duha i onda ga optuže da je što napravio? Da je istjerao zlog duha u pomoć Belzebula i on im objašnjava jednu stvar. Prvo im kaže, oprosti. Ako se autoritet koristi da se ruši određeno kraljevstvo, onda to kraljevstvo u sebi baš i nije nešto složeno i to će sigurno propasti. Ali ako li ja uz pomoć duha Božeg istjerujem đavla, to znači da je k vama što? Da je kraljevstvo došlo među vama. Želim izgraditi jednu stvar da razumijete. Kraljevstvo dolazi, ali već je na određen način među nama tu. To je ona stvar koju nisu razumjeli. Kraljevstvo Božje dolazi, ali kraljevstvo Božje je već na određen način tu među nama. Zašto? Jer kraljevstvo Božje u osnovi ovisi o kralju. A mi znamo ko je kralj. Pijamo, Isus Krist je kralj. A što to znači? Razumijete, što to znači Isus Krist je kralj? Znači, propovjedao je radosnu vijest o kraljestvu. I propovjedanje u stvari vuče tvoju volju, a učenje radi na tvome umu. U stvari, ovo na određen način propovjedao radosnu vijest o kraljestvu, želio te povući, želio da razumiješ, kraljestvo dolazi. Znate što znači učenje? Ajmo on ti objasniti što to realno znači. Kraljstvo Božje je među nama. Ja sad propovijam Kraljstvo Božje tu, Kraljstvo Božje dvije oči i onda čovjek me gleda kao što su gledali njega njegovi učenici i misle si, dobro, što to realno znači? I onda on sjeo s njima i onda je on išao što?
Išao mi objasniti, išao mi razjasniti, govorio mi o usporedbama, tumačio mi usporedbe koje drugi nisu razumjeli, oni me tumače, oni su znali principe Kraljestva nebeskog. I što on govori? Crkva je ovakva, crkva je onakva. Ma ne, on u Matiju spominje dva put mjesta samo crkvu. Crkva je zajednica ljudi koji su pozvani iz kraljestva tamo, kraljestvo svijeta. Crkva nije kraljestvo nebesko. Ili kraljestvo, to je dio, to je manifestacija. A definitivno nije kraljestvo Božje u punini. I zato uzimati ove stvari je vrlo opasno onog danas što se radi. Oni čitaju to i onda izjednače kraljestvo nebesko jednako crkva. Kad to čuješ bježi, to je jako loša stvar, će se tamo dogoditi. Kraljestvo Božje je nešto puno više. Znači drugu stvar, uči, objašnjava stvari, rješava nejasnoće, mijenja njihove stavove. I treća stvar, iscjeljuje. Znate zašto iscjeljuje? Zato što mi znamo i Židovi su znali jednu stvar. U kraljestvu Božjem kad dođe nema bolesti. Jel razumijete? U kraljestvu Božjem nema ropstva, nema opsjednuća. On radi na tri strane. Opsjednuti, mentalno bolesni i fizički. Sva područja je pokrio. Drugim riječima, iscjeljenje i oslobođenje to je manifestacija kraljestva Božjeg u životu neke osobe. I zbog toga mi često imamo problema sa našom vjerom. Znaš zašto? Zato što ne razumijemo u stvari kraljestvo Božje. Jer ti, joj Bože, ako me Bog iscijeli, joj da mi bar Bog usliša molitvu. A kada bi razmišljao u konceptu kraljestva Božjeg, razmišljao bi na ovakav način. Tata! Tako bi razmišljao. Tata! U kraljestvu Božje sam. Manifestiraj slavu svoga kraljestva. David, ide tati. Manifestiraj slavu svoga kraljestva. Bolest u Starom Zavjetu, oni su znali ko je sagriješio. Mogla biti posljedica grijeha. Na drugom mjestu Isus kaže, nije sagriješio ni on ni njegovi roditelji, nego da se objavi slava Božja. Znači, ne mora biti posljedica grijeha neće. Treća stvar može biti sama činjenica da živimo u palom svijetu pod vlašću kraljestva tame, da su ljudi. I manifestacije kraljestva tame je bolest i smrt. A manifestacija kraljestva Božjeg je iscjeljenje, sloboda, mir, radost. Ne ha ha ha, ja sam sretan, nego radost koja dolazi iznutra. Razumijete, kraljestvo nebesko dolazi, ali je među nama, ali još nije tu. Što su oni očekivali? Baruha Babe Šema do najblagosven, onaj koji dolazi u ime Gospodnje, kralj Izrael. Čeče, Isus ulazi, bacuje palme, gotovo, kralj je došao, sve će se promijeniti. Juda izde, ja ne znam Juda izdo njega, zbilja ne znam ga izdo radi novaca, ali tih 30, koliko je dobio, tih 30 srebrnika i nije neka lova bilo ono vrijeme, iskreno, da znate, znači nije ga, mogo je više drpiti s njegove blagene, Isusove. Znači ne znam ga izdo radi novaca, neki kažu radi novaca, drugi kažu da je Juda bio zelot, znači on je htio revoluciju, htio je da se riješi rimski neprijatelj, razmišlja, pa dobro, ako ga ja predam, on će pozvati što? 12 legija anđela i riješit ćemo problem. Razumijete, natjerat ću ga da dođe kraljestvo Bože. I oni ga, ovi se svi razbježe, Isusa što? Uhvate i on šuti i dolazi do Pilata. I to ne govori njemu, nego Pilat pita, jesi ti kralj? A on kaže, da, ja jesam kralj. Ali moje kraljestvo nije odavde. Jer da je moje kraljestvo odavde, moji dvorani bi se borili za mene. I sad je tu ona zbunjenost, kona, ok, kraljestvo je tu, ali kraljestvo nije još tu. Što je Isus propovedao? Kraljestvo Božje je blizu. Kraljestvo Božje dolazi.
Kraljevstvo Božje je blizu, Kraljevstvo Božje dolazi. A ljudi njega nisu slijedili radi Kraljevstva Božjeg. Ljudi su njega slijedili radi čega? Radi čudesa, radi iscjeljenja. A čudesa i iscjeljenja su bili potvrda, kad kaže Marko 16, 15, 17, tako da idite propovedajte radosnu vijest svakom stvorenju. O kojoj radosnoj vijesti tu evanđelista Marko govori? O radosnoj vijesti nekoj fiksnoj ili o radosnoj vijesti o Kraljevstvu nebeskom? O Kraljevstvu govori. Radosnu vijest o Kraljevstvu. Zašto nema toliko stvari se ne dešavaju? Ljudi ne propovijedaju radosnu vijest o Kraljevstvu. Bog nema što potvrđivati. Bog potvrđuje svoju riječ. Ti govoriš o Kraljevstvu i kažeš, ok, Bože, evo ti sad. Demonstriraj svoje kraljevstvo. Pa ne govorim ja za svoje kraljevstvo. I sad tu osnovnu stvar, par stvari i s time ćemo završiti. Zbilja želim da razumijete. Jer iskreno, ja sam godinama propovijedao sve i svašta. A te kakvih stvari sam čuo od propovedi, on sam razmišljao dugo godina. Znate, onda sam jedno otkrio knjigu nešto o kraljevstvu, onda sam fakat išao proučavati i gledao svi. Ono, pa da, zbilja, oni govore o Kraljevstvu Božje. Kraljevstvo, kraljevstvo, kraljevstvo. Kraljevstvo je ovako, kraljevstvo je onako, kraljevstvo je ovo, kraljevstvo je ono. Kad vidite ovo, kraljevstvo je ovako. Znači, oni govore o kraljevstvu. I to je stvar, prva i osnovna stvar kraljevstva. I značenje kraljevstva, da kraljevstvo ima što? Kralja. I zato je problem današnjeg kršćanstva da mnoge crkve imaju svoga kralja. I ti možda si kralj u svome životu, umjesto da si priznao vlast jednog drugog kralja, a to je Isus Krist je gospodar. Odnosno, Isus Krist je kralj. Znate, oni nisu rekli Isus Krist je kralj. Djela apostolska, 2-3 puta govori spasitelj. 48 puta govori gospodar. E, alo. Očito da je kontekst malo pobrkan. On govori o kralju. Prva i osnovna stvar, značenje kraljevstva da razumiješ. A to te treba, vidjet ćeš, to će te radovati. Prva i osnovna stvar, da kraljevstvo ima kralja. Kralj je otac i kralj je sin. Prva stvar i osnovna. I naš odaziv na to je, znaš što? Yes, my Lord. Ste gledali one filmove o kralju? Kako vitezovi dolaze? Pa znaš, Bože, ja mislim. Ne, oni dolaze... Tvoja riječ, gospodine. Prva ta stvar, značenje kraljevstva. Kraljevstvo je što? Područje. Područje vlasti koje ima što? Ima kralja. U kraljevstvu, gledajte, znate šta mi radimo u stvari? Gledajte, područje, da vam kažem nešto. Zemlja je Božja i sve što je na njoj. Ispravna teološka postavka. Nije ovo đavolsko, to je sve Bog stvori, sve ovo pripada. Jedino problem ima da mi u stvari kad govorimo ljudima o kraljevstvu, oni koji su buntovni dionici kraljevstva trebaju se pokloniti. Razlika s njima je da smo, između nas i njih, da smo se mi poklonili vlasti kralja. Mi smo se odazvali na poziv kraljev. Ste gledali ove, kako se zovu? Ne, ove... Gospodare prstovima, povrata kralja. Da ne kužite da je to kršćanski pisac pisao. The return of the king, povrata kralja. I svi stoje u časti, sad kraj prolazi i svi mu se klanjaju. Wow, a kakav je bio prije prezren? Odbačen od sviju. Čovjek boli, vičan patnjama. A takav se neće vratiti. On je bio takav. Radi tebe i mene, da bi mogli biti dio kraljevstva. To je značenje kraljevstva. Kralj, podređuješ se kralju, područje vlasti. Druga stvar je karakter kraljevstva. Radikalno. Naše kraljevstvo je radikalno. Ko hoće gori, mora biti, mora ići dolje. Pa to nigdje u svijetu nema, čovječ. Ako želiš biti najveći, budi sluga svima. A to je apsolutno van svih pameti.
Ja ne želim služiti svima, kaže on, ali želim biti prvi. I onda učim druge, u stvari govorim kako ti mene moraš poštivati, davati mi čast. Mislim, ako ti ne prepoznaješ dar Boži u mome životu, to je tvoj problem, nećeš primiti od njega. To uopće nije moj problem, ja s tim nemam problema. Davno sam na to naviknuo. Razumijete? Ali da će ja nekog ti, ti me moraš poštivati, ne, ja ću ti pokušati služiti. Ako neću uspjeti, reći ću doviđenje. Ali tu ta predivna stvar, radikalno kraljestvo. On je kralj, gospodar svega, opet je tvoj otac i moj otac. Čudno, a? Nove neke postavke, nova etika, zamisli. Nakon ove bi trebali otići dalje, kad bi imali još jedno tjedan dana, ono je malo prošli onda govor na gori. Nakon toga on kaže, blago vama siromasima, ali vaše kraljestvo nebesko. Nije bilo upućeno bogatim ljudima. I onda će one se uhvatiti, ne, kaže siromasima u duhu. Na jednom mjestu kaže siromasima, gledaj, na oba dva mjesta. Bilo je prezrenima, jadnima, koji su bili u ropstvu, bjedni. Poput nas. Nismo mi nešto fascinantno veliko. Makar možda neki od vas mislite da jeste, ali realno, ajmo, biti iskreni. Evo ja vas gledam, nikome još nije fascinirao. Niti ja sam sebe ne fasciniram više. Stvari, ja se sebe najbolje znam uopće, sve mi se fascinirao. Trudio sam se prije fascinirati. Wow. Fascinirao sam se u jednoj stvari kako je Bog dobar i milostiv. Tu sam se fascinirao. Znači, karakter je radikalan, novo vrijeme. Služiš, ljubi svoje neprijatelje. Prijatelj. Znate, pa jedva ljubim prijatelja. Ono, i to nisam izabrao, dragi su mi. Ljubit neprijatelj. Ili ljubite se Kristom ljubavi u crkvi. Ono, i onda kad gledam ljude u crkvi, misli se, ono, možda on nije baš dio crkve, pa ga i ne znam. Ne, ozbiljno. Ja neću vam sve ispričati. A što nije tako? Znate, inače, naš, ono, ja kad gledam, ja se zbira razmišljam, ono, ma čitajte poslanice, pa čitajte Pavla. Majko, mila. Kako su njega znali degradirati, pa to je nevjerojatno. Totalno degradirati u Korintu. Totalno, evo, to vam je to. To mi smo se domogli kraljestva. Mi znamo, nadapostoli, ovi, oni, puni darova, ovakvi, onakvi, sve je retorika, mudrost ovoga svijeta i to. A Pavo im piše poslanicu i brani se čime? Svojim slabostima, svojim patnjama. Ja sam mislim, koja ti je to obrana, ono, mislim, ono, treba brani se, ono, ali drugčija je narav kraljevstva. Dolazak kraljevstva. Znate, Bog je vječno suveren. U autoritetu. Bog vlada. Pazite, Bog vlada vječno i suveren u autoritetu. Ali dolazi. U Danielu, to ću pročitati ili zanimljivo, o Danielu 7. poglavlje. Samo zato ga čitam što ima lijepo ime. I da mu Bog nije dao tako lijepo ime ili majka, Izaija je poroša i Mateo i Danijel, to je to. Kaže, njemu bi predana vlast, časti, kaže, gledah u noćnim viđenjima i gleda oblacima nebeskim dolazi kao sin čovječi. O čemu on govori? O Isusu govori. Kao sin čovječi on se približi pradavnom i dovedu ga k njemu. Njemu bi predana vlast, čast i kraljestvo, da mu služe svi narodi, plemena i jezici. Vlast, njegova vlast je vječna i nikada neće proći, kraljestvo njegovo neće propasti. I zato je bitno da razumiješ da si ti dio tog kraljestva ili da odlučiš, ja nisam dio tog kraljestva. Znači dve su, ne možeš biti na pola. Ali moraš razumjeti narav kraljevstva. Narav kralj vlada. Amen. To je to, kralj vlada. A kakav kralj? Ne kralj ono u srednjem vijeku, znaš, nešto krivo napravo da je glava. Kralj ljubavi, kralj milosti. Amen. Ali kralj slave, suverenosti.
I tu tri stvari govori. Govori o autoritetu, slavi i suverenoj vlasti. Kad govori o Isusu i kad govori o kraljevstvu. Zato oni nisu razumjeli. Pa kad se rodio Isus, govorilo se o tome. Slava anđeli, bum. Suverena vlast Božja, Bog kaže, digni se, odi u Egipat, zaštitio. Suvereno je sina zaštitio. Da Bog nije zaštitio Isusa i Josip poslao u Egipat, Isusa bi ubili. Suverena vlast. Autoritet. Gora preobraženja. Bum. Suverena vlast. Izrael. Kaže, neki od vas neće umreti dok ne vide da kraljestvo dođe. U svojoj šta vlast došla u sili. Nisu umreli, došlo je u sili. Ali nije došlo u punini. To je ona stvar. Kraljestvo djeluje među nama, kralj živi u nama, ali ljudi moji, kraljestvo tek dolazi. U punini i svoje slavi kralj dolazi tek. Kralj tek dolazi. Zahtjevi. U kraljestvo moraš ući. Kako se ulazi u kraljestvo? Nikodem. Učitelj, ono, to je jako duga, vrlo zanimljiva propovjed i učenje iz toga, ali kratko on dođe, kaže Isus, znaš ono malo po noći, vidim, učite si, rabi, učite, niko ne može činiti djela koje ti činiš ako Bog nije s njim. A on je bio velika narod, učitelj Izraela bio, alo, učitelj Izraela, Isus ga naziva, ti si učitelj Izraela, nemaš pojma o čemu ti ja govorim. A Isus mu govori šta? Ako se ne rodiš od ozgo, ne možeš vidjeti i ne možeš ući u kraljestvo Božje. Znači, u kraljestvo Božje se ulazi na novo rođenje. Da ti kažem, ne ulazi se krštenjem kao malog djeteta, ne ulazi se u tvoje mišljenje tome da je Isus kralj, Isus gospodin. Ti se možeš lagati sa svim tim činjenicama. U kraljestvo Božje se ulazi kada ti vjeruješ u sve te činjenice i priznaješ njegovu vlast u svome životu, tada se na novo rađeš. Znate, ono, kad ljudi dođe, kaže Isus im, budi moj gospodin, to je to mi. Malo mi tu nekak mi to, ne. Ne leži mi to. Neki su se na novo rodili, neki se nisu. Ja ne znam, nemam mikroskop, duhovni mikroskop, pa da idem gledati, ali to je to. Ali Isus kaže, da bi ušao kraljestvo Bože, što? Moraš se na novo roditi. Kad se to dogodi, onda te otac, engleska riječ mi je fantastic, snatch, iščupate. Koliko ono u stvari đavo misli da ti ima kontroli, u stvari Bog pođe sa ovom, moj si u ruci moje, koja slika dobra. I ono, znači ono, ne kućiš kaj se uopće dogodilo. I živiš 20 godina, opet ne kućiš kaj se dogodilo. Samo znaš da je neki miris unutra, ne pojmo šta je. Onda drugi su zahtjevi u kraljestvu nebeskom, je li tako? Malo je drugčija etika u kraljestvu nebeskom. Kada postite? Ne trebamo postiti. Isus kaže kada. Pa kada molite, nemojte ovo. Ako, ne, ja vam kažem. Znaš, malo je drugčija etika. E, pa meni se ta etika baš ono ne sviđa. E, baš mi je žao. Ja ih nisam napisao. Drugčiji su zahtjevi u kraljestvu nebeskom. Mislim, on, samo ono, ne trebaš je puno filozofije. Ljubiš Boga svim srcem i ljubiš bližnjeg svoga. Sam zakon si ispunio. I sve proroke. Ne trebaš uopće nema puno filozofije. A sve u nama se budi. A koja fora? Ako, je pre, ako si predan i kažeš ti si kralj. Jer koja stvar? Ja sam vidio u svom životu. 550 puta sam išao glavom kroz zid. Možda i više puta. I uvijek sam se susreo sa zidom i nakon toga sam skužio, bolje bi mi bilo da sam bio poslušan. Nevjerojatno. Zbilja činjenična stvar. Onda širenje kraljevstva, zato te je Bog pozvao, da širiš kraljevstvo. To je predano. Znaš, onda kako će ja širiti kraljevstvo? Tepo. Govoriš o njemu. Podučavaš, koristiš priliku. Ja sam danas uveo u spasenje svoju prijateljicu. Mislim, to što je ona ostala živa nakon svih tih stvari je meni apsolutno fascinantno. 5 operacija je imala u mjesec dana
i ima umjetno srce i to je jedina operacija koje su, dvije operacije u Hrvatskoj su napravili to. Ima bateriju van tijela. I molili ste vi, molili su još neki ljudi, neke crkve. Ja sam si razmišljao, molim, u jednom trenutku zbira ono, znaš, pa ide za tjedan dana opet, pa je se pogoršao, znaš. Ono. I sad doktori svaki put kaže, čuj, 50-50, njoj kaže, znaš, kad pacijentu kaže 50-50 je šansa, onda znaš da su ti šanse nula. I Bog je nju, cijelo vrijeme držao. I zbilja ono tolke stvari, toliko je prošla sve. I danas fascinantna stvar se dogodi. Ja idem k njoj, ja joj govorim da ću govoriti. Pričao sam što ću danas propovijedati. I u jednom trenutku u mome srcu kralj progovori. I kaže, danas ćeš uvesti u spasenje. Jer kraljestvo je i odnos. Amen. S kraljem. Amen. I sad, čim se to dogodilo, počeli su zvoniti mobiteli. Trr, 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 pa je počeo pištati ovo za infuziju. Tin, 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 tin. Boca nije prazna, ovo pišti. Mislim, sve ono, kuši. Ja sad ono, ali ja sam već naviknuo, te stvari ja ono cool gledam. Ja rekam, dobro. Ma samo čekam ono, i u mislima mi dođe, opusti se. Zašto? Zato što je kralj odlučio. Amen. Ja gledam to i baš lijepo. I onda sljedeća misla koja mi došla, onak, baš glas Božji kaže on, sad u roku 2 minute kad to prestane uvedi u spasenje. Ja rekao, dobro. Minute i pol prošla, mi molimo. I ona prima Krista. Razumjela ona i kraljestvo. Kod nje mi je bolja bila propovjed nego ova večeras. Vjerujte mi, vi ste spašeni, tu nema previše radosti. A kad se neko obrati ko nije spašen, vjeruj mi. Razumijela je, na novo rođenje, spasenje, dolazak kraljestva, sve, ono, sve razumijela. Ja sam izlazio, pomolio sam se, onak Duh Sveti se tako manifest, tako se spustio. Kaže, joj, ona počela plakat, kaže, šta sad, ja rekao, sad ti ja moram ići, a ti ostani plakat, kući, šta sad, morao sam ići, šta ću sad, ja izlazim van, ne znam, neko se drogirao nekad, ja sam bio ko na amfetaminima, ono, pun radosti to, i onaj stih, obnovit ću ti radost spasenja, pun Duha Svetog sam bio, ono, mislim si, wow, lijepo je svjedočiti. Amen. Razumijete, to je predivna stvar kad govoriš o kraju, ali bit pitanje šta svjedočiš. Znaš, ako dogovoriš o kraljestvu i govoriš o kralju, i ako ih uspiješ, znate što je fora bila? On je njih učio da budu ribarima ljudi. Znate, a riba, oni koji pecaju i to rade, njima to nije dosadno, inače to ne bi radili. Govorili smo, crkva nije kraljestvo Bože. I postoji neprijatelj kraljestva. A njegovo ime je đavo.